Vidjeli smo samo tu arenu gdje će se održavati natjecanje. Sve mi se svidilo, stvarno je odlično. Vidjeli smo tu veliku sportsku arenu gdje će biti samo otvaranje olimpijskih igara i to je isto stvarno nevjerovatno. Tako da sviđa mi se, a kad bude se bliže olimpijske igre sve će to vjerojatno biti puno ljepše. Bit će puno ljudi, tako da će sigurno biti fascinantno. Ja znam da bi javnost volila da izjavimo ja i Ana, bit ćemo prve na olimpijskim igrama, osvojit ćemo zlato. To nije jednostavno, tekvando to je borilački sport, kontaktni sport, ja ne znam hoću li večeras da treniram i znači bez ozljede. Tako idemo dan po dan, trening po trening i nadat se najboljemu. Jedino što možemo obećati jedna i druga je da ćemo dati maksimum. Dođite u London jer nećete požaliti.